Trg na Rivi u Rovinju posebno ljeti glavno je mjesto susreta. Zahladilo je, pa jutros ovdje nije bilo puno prolaznika, no svuda gdje dopire pogled mogu se vidjeti blagdanski ukrasi rasvjeta. Već nekoliko godina se pokušava zadržati taj isti nivo, tako da je za postavljanje i kasnije uklanjanje predviđeno 150.000 kuna. A što se tiče nabavke dodatnih dekoracija, tu prvo gledamo uštediti maksimalno što je više moguće korištenjem ukrasa iz prethodnih godina i naravno led rasvjete koja tih dekorativnih tijela koji duže traju. A svake godine nabavimo i nešto novih ukrasa. Ove godine je za to utrošeno oko 40.000 kuna. Ukrase i rasvjetu već danima postavljaju radnici rovinjskog obrta Božić, koji za taj posao ima koncesiju. Osim toga, ukrase čuvaju i popravljaju. I ove godine, kao i prošle, išli smo na to da pokušamo ovdje lokalno izraditi, tako da smo uspjeli upravo preko našeg koncesionara dobar dio toga izraditi po tim raznim oblicima i sa nabavkom ekoloških rasvjetnih tijela kako bi se dodatno uštedilo. Premda se, kad navečer sve zasvijetli, u Rovinju već osjeća blagdanski ugođaj, ono najbolje domaće i goste tek očekuje. Ovdje će na trgu po prvi puta biti postavljena kuća batane u kojoj će od iduće subote biti obilje zabave i domaćih jela. Zabave neće nedostajati ni u šatoru Rovinj Music Festivala gdje se organizira i doček nove godine. Rovinci očekuju da će im se tijekom božićnih i novogodišnjih blagdana pridružiti oko 2000 gostiju.